otvorio sekciju. Ajde se svi grupirajte se, da se dao da napravimo fotografiju, jedno što što više. Gospodin Zasadić, okupili smo se danas ovdje, iza mojih leđa stoje bivši članovi stranke Domovinski pokret iz grada Osijeka. Ovi ljudi koji su zapravo na svojim leđima i iznijeli teret podizanja ove organizacije i doveli na razinu na kojoj danas je. Ono što je važno za naglasiti da su svi ovi ljudi se okupili zapravo oko jedne ideje bolje Hrvatske, a ne oko interesa, kao što to imamo prilike vidjeti u drugome taboru. Da pošaljemo jednu snažnu i jasnu poruku podrške koju pružamo gospodinu Mariju Radiću i ovoj inicijativi, mogao bih tako reći, koja je već sada zaživjela, gdje nećemo dati tako lako i iznevjeriti zapravo stotine i tisuće naših članova iz Osijeka i okolice koji nam se obraćaju i koji su, ponavljam, ne u jednom, nije ovdje riječ o raskolu stranke, ovdje je riječ o egzodusu. Ovdje je riječ o egzodusu. Gradski vijećnici, gradski vijećnici, predsjednici gradskih četvrti, predsjednici mjesnih odbora. Dakle, svi ovi ljudi ovdje su dali, zapravo i darovali svoje vrijeme i svoju energiju ovoj priči, pozitivnoj priči koju su nešto ranije već naveo u objavama. Domovinski pokret u Osječko-baranjskoj županiji je već zapravo de facto prestao postojati što se županijske skupštine tiče. Vrlo slična stvar će se dogoditi i na gradskoj razini. Pitanje je da li će taj snažni i sve jači Domovinski pokret, kao ga nazivaju, uopće imati svoj klub zastupnika. A u županiji, kao što rekao, neće imati nikoga. Na svima onima koji su imali određene sumnje i rezerve ili im nije baš bilo sasvim jasno koja ovdje strana u pravu i što je prava istina. Ovo što sam sad rekao su lako provjerljive činjenice. I to je istina. I ono što mogu najaviti za neka buduća vremena ispred nas, da onoga časa kada se ta odluka među nama donese, ovi ljudi su u stanju za dva tjedna preorati čitav teren i ovim konjokradicama zapravo ih pregaziti kao plitak potok. To vam jamčim i to ćemo i napraviti. Uzela stranku i odstupila od onoga zbog čega smo mi svi unutra. A ukratko rečeno, mi smo svi očekivali ne da ćemo biračima obećati ne treći put, nego jedini pravi politički put. Vi se sjećate one parole koja je bila tijekom izborne kampanje Crven, bijeli, prav. Također smo proklamirali Vukovarsku Hrvatsku u njenom simboličkom značenju, ujedinjenu punu, žao, jer ja sam okolo od početka. To je sada postala stranka bez ljudi, bez članstva, bez simpatizera i to je jednostavno postao stranka politički zombi. I onda, da je Domovinski pokret još snažniji i još jači, mi vidimo sve ove ljude iza nas, ne da je došlo do raskola, ako ćemo govoriti o činjenici, nego je došlo do epohalnog raspada Domovinskog pokreta. Sad je samo pitanje ko te ekipe ugasiti svjetlo na kraju dana. Nekim individualnim postupcima ili iz nekakvog afekta ili slično, ovo je, dakle, riječ o egzodusu. De facto Domovinski pokret na našem terenu više ne postoji.